Na druženju sa dječjom televizijom bilo je jako veselo. Poseban razlog za veselje imali su mališani koji su dobili nagradu za najljepši crtež. Pogledajmo koji su crteži odabrani za nagradu, ali upoznajmo i mališane koji su ih nacrtali. Nagradu za najbolji crtež dobili su Valerija i Vedran. Dođite. Brat i sestra su zajedno nacrtali ovaj lijepi crtež svojih omiljenih junaka. Što ste nacrtali? Nacrtali smo likove iz crtića Hoću ja. A za svoj trud dobili su i lijepu nagradu. Što je to? Čudnovate zgode Šegrta Hlapića. Pisaći blok. Vodene boje. Dobili smo CD, drvene bojice, naljepnice i dobili smo kalendar. Dok su Vedran i Valerija gledali što su sve dobili, mi smo krenuli dalje s nagrađivanjem. Nagradu za najbolji crtež dobio je Nikola Berišić. I Nikola je dobio nagradu za crtež svog omiljenog junaka dječje televizije. Što si ti to nacrtao? Mopatov. Morate priznati da je ovaj lijepi i maštoviti crtež Mopatopa zasluženo dobio nagradu. Sljedeća nagrada bila je za jednu djevojčicu. Nagradu za najbolji crtež dobila je Josipa Kurtušić. Josipa, koja je nacrtala Hlapića i Gitu, bila je oduševljena nagradom. Super, jel ti se sviđa? Da. I sljedeća nagrada pripala je djevojčici. Nagradu za najbolji crtež dobila je Petra Dražetić. Petra nam je otkrila da se potrudila nacrtati sve omiljene likove. A što je to nacrtala? Hlapića i Gitu i prijatelje. To znači da je Hlapić najdraži lik dječje televizije? Da. Nagrada po nagrada i došli smo do posljednjeg nagrađenog crteža. Nagradu za najbolji crtež dobila je Ida Kukić. Ida nam je otkrila da najviše voli gledati Mjau Mjau Družinu, ali joj je jedna mjau mačkica ipak draža od ostalih. Pa ju je i nacrtala. Mjau mačkicu. Koja ti je najdraža mjau mjau mačkica? Zoji. Zoji? Zašto Zoji baš? Zato jer mi se ona sviđa i smiješna je. Za ovaj lijepi crtež, kaže Ida, trebalo joj dosta strpljenja i truda. Neki dijelovi crteža su joj bili posebno teški. Malo sam se mučila oko glave da ne crtam. Malo se više potrudila i na kraju je bila zadovoljna sa svojim crtežom i poslala ga na dječju televiziju. Svi dobitnici nagrade za najljepši crtež bili su sretni. Ponosno su pokazivali svoje crteže koji su dobili nagradu. A za one koji razmišljaju trebali poslati crtež ili ne, svi su imali istu poruku. Pa ja bi im rekla da pošalju jer isto tako mogu dobiti nagradu za najljepši crtež. Ne treba se sramiti jer je to baš ispadne na kraju lijepo i ne moraju se sramiti, pa neka slobodno pošalju crteže. Vrijedi poslati crtež. S osmijehom na licu za kraj sve su pozdravili. Bog dječja televizija! Pozdravljamo gledatelje dječje televizije.